Nakon što su minutom ćutanja odali posljednju počast Jovu Kapičiću u ime prijestonice, od njega se oprostio prvi čovjek Cetinja, Aleksandar Bogdanović. Trag koji je za sobom ostavio tokom života, zauvijek će ostati neizbrisiv. Na taj način njegov će lik ostati besmrtan, a sjećanje na njegovu privrženost ideji slobode, revolucija, prije svega na njegovu ljubav prema Crnoj Gori, ostaće trajno. Kapičić je, kaže Bogdanović, bilo privilegija poznavati, jer je bio čovjek čije je životno djelo bilo posvećeno domovini. Međutim, činjenice o njemu, kako je istakao gradonačelnik Cetinja, mnogi su pokušali da sakriju i da ih prikažu u drugačijem svjetlu. Ali vrijeme koje slijedi najbolje će suditi o vremenu što je za nama. A ono će samo potvrditi veličinu, hrabrost i značaj Jova Kapičića. Njega neće niko zaboraviti, ni oni koji su ga voljeli, ni oni sa kojima je dijelio ideale slobode i antifašizma, a ni oni sa čijim se osporavanjem nosio hrabro i čojski, kakav je i sam bio. Danas, ističe Bogdanović, Cetinje ne ispraća Kapičića, zato što je baš on jedan od onih koji su učinili da taj grad odiše herojstvom i državoljubljem. I ovo će, kao i svi oni, ostati na braniku Cetinja i Crne Gore, jer bez njih i takvih ne bi bilo ni one ratne antifašističke, ni ove nove obnovljene Crne Gore za koju je živio. Slava mu i hvala. Komemoraciji su prisustvovali članovi porodice Kapičić, predsjednik Filip Vujanović, predstavnici Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodiločkog rata i antifašista, gradonačelnik Podgorice Mijomir Mugoša i predstavnici vojske. Jovo Kapičić bio je učesnik Narodno-oslobodiločke borbe, ambasador i narodni heroj Jugoslavije. Ostao je upamćen i kao visoki funkcioner UDBA koji je koordinirao hvatanje četničkog vođe Draže Mihajlovića. Bio i na komandnim dužnostima u vezi sa Golim otokom gdje su završavali politički neprijatelji Titovog režima. Kapičić je sahranjen popodne na novom groblju na Cetinju.